polaznicima programa zaštite i spašavanja uručene su potvrde kojima je priznato njihovo osposobljavanje u slučaju kriznih situacija. Program su završili svi članovi stožera za zaštitu i spašavanje, zapovjedništva civilne zaštite i zapovjedništva vatrogasnih postaja lokalne i regionalne samouprave. Radi se o broju od 20 ljudi koji su već od prije educirani i spremni za krizne situacije na području grada Zaprešića i okolice, a povelje koje mi je uručio gradonačelnik samo to potvrđuju. Ovaj tečaj nam je dao neke osnove, neka polazišta u djelovanju organiziranih snaga zaštite i spašavanja, kako javne vatrogasne postrojbe grada Zaprešića, tako i svih drugih združenih snaga zaštite i spašavanje u gradu Zaprešiću. Program djelovanja u kriznim situacijama najviše se fokusira na slučajeve požara, potresa i poplava, a polaznici su također učili i što činiti prilikom djelovanja kemijskih otrova. Svrha programa između ostaloga je uspostaviti krizne stožere te organizirati i mobilizirati ljude u što kraćem vremenskom roku. Vi znate da smo mi vrlo dobro savladali jedan zadatak koji se zvao poplava prije 2,5 godine. I poučeni tim iskustvima u čistom jednom organizacijskom obliku bili smo na tome tečaju kako bismo još ta naša znanja učvrstili. Dakle, čisto organizaciono, šema, ustroj, stožera zaštite i spašavanja, način dizanja, obrambenih snaga i samo ponašanje u kriznim situacijama. U gradu Zaprešiću postoji oko 200 ljudi koji su spremni na djelovanje u okviru civilne zaštite. U prostoru javne vatrogasne postaje biti će i prostor sa opremom u slučaju takve mobilizacije, te mjesto gdje će se pripadnici civilne zaštite moći educirati i vršiti smotru. Pred oko 1000 gledatelja Inter Zaprešić je ugostio hrvatskog prvaka Dinamo. Utakmica je završena porazom domaćih, točnije 2-0 za Dinamo, koji se tako osvetio Interu za rezultat iz prvog kola kada je bilo 1-1. U prvom poluvremenu jedino možemo istaknuti pokušaje Čopa i Banjeza, ali i dobre obrane Santinija. Inter svoje prilike uglavnom tražio iz kontri i polukontri. Na poluvrijeme se otišlo rezultatom 0-0. Drugo poluvrijeme donijelo je istu sliku, sve do 60. minute kada u igru ulazi Samir, koji je nakon 2 minute igre asistirao Puljiću za 1-0 Dinama. I nakon pogotka Dinamo je nastavio dominirati, što je rezultiralo drugim pogotkom u 81. minuti. I Banjez je spustio Samirovu loptu za Čopa, koji pogađa za konačnih 2-0 Dinama. Vidjeli ste i sami da smo veći dio utakmice dosta dobro parirali Dinamo u onom defensivnom bloku. Tražili smo svoju priliku iz tog bloka kroz neku kontru, polukontru, eventualno da možemo doći šansu pa zabiti gol, nažalost. U tom dijelu nismo bili pravi, nismo bili toliko dobri koliko u bloku do tog prvog gola. Kod prvog gola napravili se jednu grešku koja se ne bi smjela događati, nažalost dogodila se, dobili smo taj gol, poslije još jedan. Ali evo, uspjeli smo nekako, rekao bi da možda ne dobijemo 3 ili 4 gola s obzirom da smo zadnjih 20 minuta igrali sa 10 igrača, sa igrača manje. Bilo je važno utakmicu dobiti, to smo učinili. Kroz 90 minuta smo imali apsolutnu dominaciju, domaćin praktički nije ušao niti jednu zbiljniju priliku. Iz tog aspekta sam naravno zadovoljan, dosta smo igrača koristili koji nisu imali do sad puno minutažu. Uvijek kad se pobijedi bez primljenog gola, zadovoljstvo je dobra šteta, možda što recimo još nije bio postignut koji izgoditak jer smo za to imali prilike. Ovim porazom Inter je ostao na 9. mjestu prvenstvene tablice, a iduće kolo odlazi u goste Lokomotivi. Kuglački klub Zaprešić ove sezone ne zna za poraz. Maksimalnom pobjedom nad Rijekom od 8-0 i sa 388 čunjeva prednosti zaprešički kuglači završili su 6. kolo prve Hrvatske kuglačke lige. Već u prvom bloku Kovač i Fučkar napravili su razliku od 179 čunjeva prednosti. Maksimalna pobjeda 8-0, uvijek je lijepo u sportu pobijediti koliko god se da. Vjerojatno zato što igramo jako dobro, osvajači smo tog NBC pokala, to nas diže. Još nismo ove sezone izgubili utakmicu i mislim da se nadam i da tako će ostati sljedeće kolo. Jel? Idemo jednom od glavnih konkurenata Zadru u goste i nadam se da ćemo uspjeti pobijediti i tamo izbiti na prvo mjesto prvoligaške tablice. Bila je to utakmica u kojoj je zamalo pao i rekord zaprešičke kuglane. Andrej Kovač srušio nevjerojatnih 678 čunjeva, što je ujedno i najviše srušenih čunjeva u ovom kolu. Zaprešićkim kuglačima želimo puno sreće u idućem kolu protiv Zadra, trenutno prvoplasirane momčadi lige. Raspisan je natječaj za dodjelu stipendija grada Zaprešića učenicima srednjih škola i studentima za školsku, odnosno akademsku godinu 2012-2013.
Zahtjevi za dodjelu stipendija se moraju dostaviti do 2. studenog, a potrebne informacije mogu se pronaći na službenoj stranici grada Zaprešića. 23. listopada umirovljena učiteljica i baka družit će se s djecom kroz priče i igru iz njenog radnog djetinjstva u gradskoj knjižnici s početkom u 10 sati. 25. listopada s početkom u 18 sati u gradskoj knjižnici održat će se edukativna predstava protiv nasilja pod nazivom Tko se boji zeca još. Predstava je namijenjena za uzrast od 3 do 10 godina, a ulaz je slobodan. Objavljeni su rezultati javnog natječaja za sufinanciranje ugradnje sustava za korištenje obnovljivih izvora energije. Zagrebačka županija i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancirat će ugradnju sustava u 50 kućanstava na području Zagrebačke županije, a lista korisnika može se vidjeti na službenoj stranici Zagrebačke županije. Radi izgradnje kanalizacijskog kolektora od 24.9. do 24.11.2012. zatvorit će se promet u dijelu Krapinske ulice od križanja s ulicom Marinka Bašića do križanja s Trešnjevačkom ulicom te Trešnjevačka ulica u punoj dužini. Promet će biti zatvoren za sva vozila osim za vozila stanara i gradilišta. Preporučeni obilazak je ulicom Marinka Bašića po kojoj se za vrijeme privremenog zatvaranja Krapinske ulice promet odvija dvosmjerno, dok je Krapinska u smjeru od Stubičke ulice do mjesta izvođenja radova Slijepa ulica. 29. listopada u gradskoj knjižnici bit će predstavljanje knjige Ludviga Bauera pod nazivom Karusel ili Gabriela Navišta Nova doba. Počinje u 19 sati. Tradicionalni festival akustične glazbe, 6. Fa Fest, održat će se 1. prosinca u 20 sati u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta. Ovogodišnji gost je Rade Šerbeđija s orkestrom Zapadni kolodvor.